Uskrsna poruka mostarsko-duvanjskog biskupa Petra Palića. Draga braćo i sestre, evanđeoska izvješća na različite načine izvješćuju o Isusovu uskrsnuću. Dok evanđelje po Ivanu govori da su Josip iz Arimateje i Nikodem gospodinovo mrtvo tijelo mirisnim pomastima pripremili za ukop i omotali povojima, evanđelisti Marko i Luka izvješćuju da je pomazanje izostavljeno zbog žurbe da ga se čim prije pokopa. Također se kaže da su tri žene, koje su s Isusom došle iz Galileje, otišle na grob kako bi izvršile posljednji čin pobožne ljubavi prema mrtvima rano na uskrsno jutro, pomazujući njegovo tijelo. Sva izvješća i svjedočanstva mogu se sažeti u rečenicu. Mladića zaogrnutog bijelom haljinom, koji poručuje Mariji Magdaleni i Mariji Jakovljevoj u praznom grobu: uskrsnu nije ovdje. Velika je to i radosna vijest za svakoga od nas. Činjenica uskrsnuća doziva nam u svijest da smo učenici živoga Boga. Učenici smo Boga koji nam je pokazao da je ljubav moćnija od groba. Nismo više robovi smrti, nismo zatvorenici bez mogućnosti oslobođenja. Isus je uskrsnuo, Isus je živ. Kako bi bilo lijepo kad bi ta radost istinski ispunila naš svakodnevni život, naše susrete, naša okupljanja, pa i ove naše dane neizvjesnosti koje živimo u ovoj pandemiji. U anđelovim riječima ženama čujemo još jednu istinu. Isusa tražite, Nazarečanina raspetoga, uskrsnu. Ovim trima riječima sažeta Isusova istina. Anđel ne govori Isus Mesija, Isus Krist, Isus Sin Boži, nego jednostavno Isus Nazarečanin raspeti, uskrsnuo je. Ove riječi su veoma znakovite jer nas podsjećaju na usku vezu između utjelovljenja, križa i uskrsnuća. Pred uskrslim ne smijemo zaboraviti na utjelovljenje i križ, jer nam upravo oni svjedoče posebnost navještaja uskrsa. Radosna vijest uskrsa nije navještaj da se neki mrtvac vratio u život, nego da je Sin Boži, koji je postao čovjekom među ljudima i čitav život darovao iz ljubavi, pobjedio smrt. Isusovo uskrsnuće objavljuje da je samo život darovan iz ljubavi jači od smrti, da je samo život ponovno predan u Božje ruke i isrgnut od smrti. Braćo i sestre, Gospodin je uskrsnuo. Uskrsnuo je za vas koji se osjećate napušteno od svih. Uskrsnuo je za vas koji ste uspjeli ponovno uzeti svoj život u svoje ruke. Uskrsnuo je za vas koji se godinama brinete o nepokretnom mužu u krevetu. Uskrsnuo je za vas koji ste nakon mjeseci neodlučnosti učinili taj veoma važan korak. Uskrsnuo je za vas koji ste nakon mjeseci tame svojoj obitelji i prijateljima uspjeli darovati osmijeh. Uskrsnuo je za vas koji uskrs provodite daleko od svoje obitelji, ali i za vas koji više nemate obitelj. Uskrsnuo je za vas koji ga nikada ne tražite, a danas ste ovdje, ispred njega. Možda i ne znate, ali Isus je živ.
I ako vi zaboravite na njega, on vas neće zaboraviti nikada. Neka nas Isus Nazarečanin, raspeti i uskrsnuli, trajno obasjava uskrsnom radošću i nadom. Sretan Uskrs, Petar, biskup.